Ljudi, pozdrav, evo nas u novom videu, danas nešto malo drukčije. Obradit ću fotografiju nekretnine, odnosno fotografiju interijera. Objasnit ću vam kako doći do ovakve završene fotografije. Ja se nadam da će vam biti zanimljivo, da ćete naučiti nešto novo. Svi vi koje zanima fotografiranje nekretnine, vidjet ćete moj proces kako ja to radim. Da li je on najtočniji, najbolji, ne mora značiti. Svako ima svoj pristup, naravno do završnog rezultata može se doći na više načina, neko preferira jedno, neko preferira nešto drugo. Svi vi koji imate nekretnine, apartmane, možete vidjeti malo kako taj proces izgleda, što je potrebno da se dobije jedna solidna, jedna kvalitetna fotografija. Koristim se naravno Adobe Lightroomom i Adobe Photoshopom u obradi. Pa prvo ono što moramo obaviti kvalitetno i dobro, to je fotografiranje na terenu. Znači moramo napraviti više ekspozicija, odnosno više fotografija pri različitim svjetlosnim uvjetima. Tako na primjer konkretno za ovu fotografiju prva moja ekspozicija bi bila čisto ambijentalno svjetlo, znači nema dodatnog blica, nema ničega. Zašto ambijentalno svjetlo? Svjetlo ambijentalno u prostoru je jako lipo, mekano je, znači vidimo ove lagane prijelaze svjetla i sjene, vidimo kako se to svjetlo lijepo raspoređuje, pogotovo što je ovdje ovaj nekakav visoki strop. Znači uglavnom svjetlo lipo lagano pada, jedan je lipi kontrastni omjer između svjetla i sjene. Međutim, problem je u ovim svjetlim dijelovima ovdje, dinamički raspon senzora naravno ne može prikazati i pogled vani kroz prozor, pogled je ovdje vani na more, znači šteta je to ne imati na fotografiji. Pa tako iduća ekspozicija koju bi trebali napraviti, to bi bila fotografija sa bljeskalicom, odnosno fotografija sa blicom. Blic mi se ovdje nalazi sa moje lijeve strane i normalno direktno usmjeren kroz difuzor. Normalno difuzor mi je opcionalan, poželjan. Direktni blic bi stvorio jednostavno prejake sjene normalno. One su neizbježne, ali ja ih opet koliko god je moguće želim ih izbjeći, odnosno umekšati. Zašto blic? Jedna jako bitna stvar. Pojavljuje se takozvana kromatska aberacija radi svjetla. Ko ne zna šta je kromatska aberacija, to su greške svjetla na rubovima, odnosno na bridovima na fotografiji. Konkretno, ne znam, ako se snima možda zelenilo stabla, onda na rubovima lišća vidite zeleni ljubičasti odsjaj koji je nepoželjan. Kod fotografija nekretnine ta aberacija se zna pojaviti ovdje na bridovima gdje se svjetlo lomi, konkretno znači na prozorima, na vratima, na staklenim površinama. Sa direktno usmjerenim blicem ja zapravo to nadopunjujem fino svjetlom i ti bridovi su mi puno jasnije izraženi. Normalno pojava kromatske aberacije smanjena na minimum, ukoliko se i pojavi puno lakše mogu iskorigirati u Lightroomu. Znači korekcija aberacije nalazi nam se ovdje pod Lens Correction Profile Remove Chromatic Aberration. Naravno potreban mi je još jedan kut sa bljeskalicom, ali ovaj put sam napravio nešto drugo. Iskombinirao sam bljeskalicu sa ambijentalnim svjetlom, znači nekakav takozvani flash i ambijent. Idući korak mi je, ovdje mi se vidi malo stativ, ali nema veze, to se lako da skinuti. Idući korak nam je naravno ove tri ekspozicije moramo uvesti kao lejere u Photoshop. Znači selektiram ova tri lejera, Editing, Open as Layers in Photoshop. Ok, idemo dalje. Ok, evo me u Photoshopu, sve fotografije su uvezene kao lejeri. Prvi korak što ja obično radim, to je znači imenovanje
lejera da se lakše snalazim. Doduše ovdje su samo 3, možda i ne bi bilo potrebe, ali ne znam, to mi je nekako navika. Znači prvi lejer, odnosno prva fotografija, to je ambijent, znači ambijentalno svjetlo. Drugi je znači blic lijevo. Normalno označavamo ovako blic lijevo gledajući u odnosu na svoju stranu. I ovaj tu, znači to bi bio nekakav ambijent plus blic. I sad odabirem jedan bazni layer, znači nekakvu bazu na koje ću nanijeti ove druge lejere uz pomoć maski u Photoshopu. Konkretno bazni layer, to će mi biti upravo ovaj ambient plus blic. Znači njega vučem ovdje na dno. Blic lijevo i ambijent, ovako ćemo ih rasporediti. Objasnit ću vam i zašto. Pozivamo znači masku, Ctrl I, masku invertamo. Ambijentalni layer, želim sa njega iskoristiti luminozitet, odnosno luminosity. To znači da ću povući samo raspored svjetla, ajmo to tako nazvat, pojednostavljeno nazvat. Blic lijevo. S ovog layera želim iskoristiti prozore. A njega ćemo staviti u blend mode darken. Pozivamo brush, odnosno četku. Što se tiče četke, veličinu četke reguliram po onome što mi treba. Hardness najčešće to je nekakav 0%, 5%, znači lagani pritisak. Opacity, gustoća, kako se to zove, obično bude nekih 10%. Evo ja ću krenuti sa 10% i krećemo od prozora. Znači u darken blend modu iskoristit ćemo samo zatamnjivanje, znači neće se ništa sa layera drugo povući, samo ćemo zatamniti dijelove gdje ih treba zatamniti. Znači Photoshop je stvarno po tom pitanju blendanja odličan. Znači evo ga, znači već vidimo da je pogled tu vraćen. Sad kako je to izgledalo prije, znači to, evo ga, već imamo vraćen pogled. Idemo dalje. Moramo se riješiti i ovoga moga stavka tu. Znači, layer ćemo duplicirati. Zašto? Znači, ovaj layer ovdje mi je bio u darken blend modu da mogu povući prozor, odnosno da mogu pogled kroz prozor vratiti natrag. Ovaj skopirani layer ćemo vratiti u normalni blend mod. Četka ostaje ovako 10%, to je u redu, i u normal blend modu samo ćemo zablendati nazad ovaj dio ormara, odnosno izbrisati ovaj stup. Malo ja to previše tipkam, pa ćemo mi to malo ubrzat. Dobro. Pojavlja se sad i ova sjena ovdje, ali nju ćemo isto sad jako brzo i elegantno riješiti. Klik. Dobro. To. Ok. Dobro. Sad idući korak, ovo manje više dalje izgleda sve ok. Idući korak je, znači trebamo vratiti malo još ambijentalnog svjetla da malo maskiramo taj blitz look, da vratimo malo onako prirodnosti. Najprije to ćemo riješiti ovaj ormar, odnosno ovu sjenu. Naravno opet sa četkom radim
lagani opacity, želim da mi svi prijelazi budu lagani, diskretni, da ne bude tu, da se ne vidu ti potezi sa četkom. Dobro, ja bi čak i sad malo poveća. Ovdje ćemo isto u ovome dijelu vratiti malo ambijenta. Uglavnom cijelo vrijeme se radi sa nekakvim laganim, diskretnim potezima, znači bez prevelikog pritiska, odnosno hardnessa četke. Cilj je baš upravo to da budu svi prijelazi lagani, šta manje vidljivi. Okay. To. Znači to bi izgledalo sad ovako. Možete vidjeti, znači tu je prozor. Znači blic i vraćeno ambijentalno svjetlo. To bi u principu bilo to. Sve ove lere radimo flatten, odnosno spajamo ih. Sačuvamo promjene, yes. I znači vraćamo se u Lightroom. Malo pričekamo dok nam sad on tu fotografiju spoji. On je vraćao u Lightroom kao zasebno TIFF datoteku. Znači vidimo ovdje edit -2 TIFF. I normalno sad stavljamo nekakvu oznaku, evo ga 5 zvjezdica. Potrebno je još fotografiju srediti, znači vertikalu, horizontalu. Najčešće stoji greške kod fotografiranja nekretnine, te vertikalne linije, horizontalne znamo malo plivat, ali to se lako rješava, znači pod karticom Transform imamo ove komande ovdje za ispravljanje linija. Ja to radim ovako, malo onako kaubojski, ali pozivam ovaj crop overlay i normalno samo kliknem i pogledam kako bi linije trebale izgledati. Znači, ovdje su stvari već onako solidne, znači nekakvih većih korekcija tu ne treba biti. Čini mi se da samo vertikalu možda treba vratiti malo nazad, da malo ova desna strana pada. Znači, idemo sad vertikala -1. Da, to bi bilo to. Crop, ne treba raditi nikakvi crop, odnosno izrezivanje. Potrebno je još dodati svemu zajedno malo kontrasta, recimo nekih na 20. Da vidimo dalje. Po histogramu vidimo, znači detalja u bijelome ima. Tekstura, obično ja dižem i teksturu, odnosno i clarity, čisto da bude onako malo oštrija fotografija sama po sebi. Shadow, to je ok, white je ok. To bi bilo to. Fotografija je gotova i spremna za eksport. Znači, evo ga, da se prisjetimo jedan before and after. Naravno, ako me želite i dalje pratiti na YouTube kanalu, svakako bilo bi mi drago da kliknete onaj pretplati me i naravno svaki vaš komentar, sugestija, kritika je uvijek dobrodošla. Možete to napisati u poruci ili u komentarima ispod videa. Pozdrav!